Pozdrav, ja sam Inspektor Pauk, u ovom videu vam predstavljam Audi A5 2019. godina sa dizelskim motorom od 2000 kubika i 110 kW. Odopre bi istaknem prednje LED svjetla, parkirne senzore, aluminijske naplatke, stražnje LED svjetla te stražnje parkirne senzore. Vozilo je preglavno dijagnostičkim uređajem te uređajem za mjerenje debljine vlaka. Kupnjom ovog vozila ostvarujete neosnovno jamstvo u trajanju od 6 mjeseci, te je moguća kupovina na leasing. Također na vozilo se ne plaća upravna pristojba, odnosno prinos vlasništva. Hvala vam na gledanju, za sve ostale upite stojimo na raspolaganju.